Znači, mi sad idemo u centar pa ćemo se parkirati na parkiralištu. 30 lira cijeli dan. Možda nađemo negdje za parkirati ovako, ne moramo mi se parkirati na parkiralištu. Nađemo negdje. Ona je misli da je ovo dovoljno mjesta. Još samo fali da otvori vrata. Dobro. Vidiš spasuje. Pa najbolje da okrene glavu na drugu stranu i da ide. Dobro. Nama se ne žuri, eto. Nama se žuri, može da pretiče. Samo ne održi mi auto jer onda si u gabove. Tu je parking. Idemo pogledati još negdje. Pa dobro, mada ne, ja ne znam gdje se smije, gdje se ne smije. Onda idemo tu parkirati. Najbolje, tu i tu smo sigurni za 30 lira. Šta ovaj, kako to funkcionira? Ja ne znam, zanim put je otvorio. Hello! Excuse me! Halo? Ja, mi je još i glup, osim što je beton. Okej, okay, idem vidit. A možda nema mjesta da li mogu bi reći? Češ prevodit sam? Ne. Če je zva Zermana? Da. Ajde. Di. Thank you. Di. Gledaj mladić. Šta? Tu desno ili? Čekaj. Tu ka kraj. Kraj nje? Da. Okay. Tamo nema mjesta nigdje, čekaj. A ili, ili tu? A tu? Tu, pored ovog, ovako kako jesi? Možda tu hladke, na stazu, tu hode. Svi su tu. Čekaj, tu su to djeca, idem ja van, a? Možda bi mogao tu. Ili to izvan parkinga. Meni to izgleda ko izvan, sad ja ne znam. Može tu? Ue, here, there. Maybe there? No, it's not there. No, here. Okay, I'm going to turn around and coming back here. Okay. Da, on je sve razumio. Šta? Isto koji mi njega, tako i ono. E sad, di, da li pored ovih ovog ovdje ili pored one žene tamo? A ja bi se tu zašiškala, pored ovog ovdje gore. I zdravo. Tu, i zdravo. Više desno. Više desno? Da. Okej. Okay. Poznate šake. Hop. Izađi van. Ula! Mobitel sam uzela, samo provjerim se ako... Okay.
Ovdje nije baš hladona, ali tu imaš čisto ovaj... I ovdje imaš. A, evo ga. Web strana. Cijena, prava sitnica. Dobro. E da. Cijena... Konkurencija. Znači... 550. Da. To. Evo, ovdje imaš 575 kvadrata, 67 tisuća. Znači, 1.600.000. 30 tisuća metrinije. To je manje od 500. A i ona cijena im isto. Što je ovo tamo? Elektrik, idemo vidjeti. Thank you. Thank you. Thank you. Da, za potrebe. Ima se toliko i neke zavljene. Da. Tu smo baš na suncu. S ove strane. Dvojice su bila to na bračnom putovanju. Da, imam. Obrižan paso. Pored restorana i imaš signal i šta god si trebao poslati, pošalješ, šta treba stići, stigne. Nemaju prirodnog soka. Ne, ali imaju Coca-Cola. Jedan pitak. Hajde. Gdje smo snimali, to je za... Znači, 550 tisuća lira je... Zalazi i zemljište. Zemljište, konut, konut i kućište. Kuća, kućište, sad možda je kuća. Građevina. Da. Tarla. Znači nismo povezili. Najmit, rovokopač, kamioni, to sve radove za radove. To smo snimali već. Sad.
desnica. Da. E sad u market mogu ići, možemo tu da vidimo neke slatkiše, nešto za prijatelje, prijateljice. A od Nara smo kupili sok, ali je gazirano. I prilično sladak, a? Pa dobro, on nije sladak, ali... Dobro. Okej, okay. Idemo dalje.